Banožić. Predlažemo da nakon što krenemo dakle sa prigodnim izjavom o svečanom prijemu kadeta. Ministar Banožić. Dobar dan svima, evo danas smo imali čast primiti 60 kadetkinje kadeta 15. i 16. naraštaja u Hrvatsku vojsku. Prije svega čestitke svima njima, ali isto tako njihovim obiteljima koji su im ugradili ono osnovno što je potrebno za daljnji razvoj Hrvatske vojske. To je prije svega taj osjećaj davanja za domovinu, a drugo to je ulaganje u obrazovanje. Ja sam siguran da će upravo kroz ono što se događa u svim transformacijskim procesima, prije svega govorim o vojnom sveučilištu obrane i sigurnosti dr. Franjo Tuđman, koji je u administrativnoj fazi i koje će biti razvijeno unutar Hrvatske vojske, biti taj daljnji korak gdje će oni pronaći upravo svoje utočište za daljnji razvoj, svoje obrazovanje, ali isto tako razvoj sebe kao budućih vođa unutar Hrvatske vojske. Na tome imaju punu podršku od ministarstva, od cijele vlade. To se jasno vidi kroz sve one odluke koje su do sada donešene i po pitanju zakona, ali svih onih budućih odluka koje će se uskoro naći na sjednicama vlade. One prije svega govore o samim administrativnim stvarima koje se donose za formiranje vojnog sveučilišta, ali isto tako prijenos svih onih dosadašnjih studijskih programa koje smo razvijali u suradnji sa sveučilištima u Splitu i u Zagrebu. Na ovakav način ja sam siguran da idemo u dobrom pravcu razvoja, ono što nam je potrebno za Hrvatsku vojsku, a to je prije svega čovjek, dočasnik, časnik koji ima perspektivu razvoja unutar Hrvatske vojske. Možete samo predstaviti, molim vas? Možete li možda komentirati ove nove otpornice Srbije i Hrvatske vojske, prije svega treba naglasiti da je, mislim da je sad nekako u tijeku drugi sastanak koji vodi potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Mislim na tom sastanku i ministar Malenica, bar koliko su mi jučer uputili, da će biti održan sastanak sa pilotima i na taj način prije svega dati im jasne upute kako se ponašati prije svega u ovim situacijama, dati im pravne savjete. Ono što je sigurno da je riječ o čistom jednom političkom procesu, jer vidite, mi u ovom trenutku ne znamo za što su oni konkretno optuženi, niti je iko vidio pravi onaj nacrt optužnice. Na taj način mislim da bi se trebali upravo tako i ponašati, prije svega dati tu jednu snagu hrvatskim pilotima i inače u svim ovim procesima koji su puno puta otvoreni nakon svih ovih dugog niza godina, ali u konačnici nakon ovih haških optužnica koje su bile, koje su isto tako odbačene za Republiku Hrvatsku, u kojoj se pokazalo da je Oluja bila časna operacija, oslobodilačka operacija bez koje ne bi danas bilo cjelovite, sigurne hrvatske države, članice Europske unije, i na taj način se treba i ponašati. Pilotima, njihovim obiteljima i svima onima koji nažalost ponovno su izloženi nekakvim trenucima, pogotovo ovoga medijskoga dijela koje dolazi iz strane Srbije, ja želim dati svu potporu, isto tako i kao ministar ili kao čovjek. Znam dobro da im je teško u ovim trenucima, ali siguran sam isto tako da hrvatska država će učiniti sve da im se nešto loše ne dogodi njima, njihovim obiteljima. Nažalost, političke poruke koje često dolaze iz Srbije zbog nepronalaženja rješenja na koji način graditi vlastito gospodarstvo, društvo, na koji način razvijati se kao sutra buduća članica Europske unije, puno puta se poteže upravo za nekakvu prošlost, čineći je nekakvom nedorečenom, nezavršenom pričom, što definitivno nije istina. Drago mi je da je Hag završena priča za sve nas i to je trebala biti jasna poruka da je i Domovinski rat isto tako jedna čista točka hrvatske povijesti i s njom se trebamo ponositi.